رمضان. U ime Allaha milostivog, samilosnog, neka je neizmjerna hvala uzvišenom Allahu i neka je Allahov blagoslov i mir na Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashave, uzorite šehide i na sve one koji slijede u dobru do sudnjega dana. U posljednje vrijeme na planeti Zemlji aktualizirano je pitanje smaka svijeta. Da li je samo naša generacija ta koja se pita kada će nastupiti sudnji dan ili su to pitali ljudi i ranije? U vrijeme posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, jedan beduin je došao sa pitanjem mete sa'a, kada će nastupiti sudnji dan. Muhammed sallallahu alaihi ve sellem kao najbolji odgajatelj, najbolji učitelj, najbolji pedagog, nije mu odgovorio, nego ga je upitao وَمَا أَعَدَدْتَ لَهَا, a šta si pripremio za sudnji dan? Dakle, čovjek se nekada pita ili postavlja određena pitanja bez puno smisla, jer je puno značajnije ako već nešto pitamo šta smo mi onda pripremili. Ako nas toliko interesuje kada će nešto nastupiti, to je znak onda da smo mi već spremni za njegov doček. Taj beduin je kazao, nisam pripremio puno namaza ni posta, ali volim Allaha i njegova poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I onda mu poslanik sallallahu alaihi ve sellem odgovara, ente ma'a man ahbabt, ti ćeš biti sa onim koga voliš na budućem svijetu. Ovaj događaj u sebi nosi vrlo značajne poruke i iz njega možemo izvući snažne pouke, a to je da čovjek živi na ovom svijetu onoliko koliko mu njegov stvoritelj i gospodar odredi i da će svako od nas neminovno, kogod se rodi, jednog dana i preseliti sa ovog svijeta. I naša je briga i zadaća ne da mislimo kada će nastupiti sudnji dan, nego da se pripremamo za njega tako što ćemo činiti ono što je dobro, tako što ćemo organizovati svoj život na način da dnevne aktivnosti otpočinjemo sa zahvalom uzvišenom Allahu. Elhamdulillahi ladhi ahjana ba'dama ematena wa ilayhi nushur. Prvo što trebamo izgovoriti nakon što se probudimo, hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je umrtvio, a njemu ćemo se svi povratiti. Pred njim ćemo se svi sakupiti. Dakle, spavanje u toku noći je za nas mala smrt. Smrt za nas ili preseljenje sa ovog svijeta predstavlja napuštanje dunjaluka i Nasrudin Hodža, kada je upitan, to je malo u šaljivom, kaže, kada će sudnji dan? Kaže, ne znam kada će veliki, ali znam kada će meni biti sudnji dan. Meni će sudnji dan doći kada budem selio sa ovog svijeta. Dakle, trebamo biti svjesni da ćemo jednog dana napustiti dunjaluk i da će za nas biti vrlo značajno šta smo pripremili za susret sa našim gospodarom. Ako budemo redovno namaz obavljali, ako budemo Ramazan svake godine postili ako smo zdravi, ako smo kod svoje kuće, dakle ako smo u mogućnosti, ako budemo zekat izdvajali, ako smo dužni da ga dajemo, ako budemo sadekatul fitr davali, ako budemo hadž obavili, ako smo u mogućnosti, ako budemo rodbini dobročinstvo činili, roditelje svoje poštovali, slušali, ako budemo ljudskom rodu dobročinstvo činili, onda se možemo nadati lijepom susretu sa svojim gospodarom. I danas imate puno osoba koje se interesuju, računaju kada će nastupiti sudnji dan, šta je to sve što se dešava na ovom svijetu i što na izvjestan način nagovještava prestanak ili kraj ovoga svijeta i nastupanje sudnjega dana. Nažalost, većina njih se ne priprema na adekvatan i ispravan način za povratak gospodaru i za susret sa njim. Kada bismo postavili pitanje našoj omladini, da nam nabrojite imena
pet ashaba poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ili nabrojte imena desetorice kojima je obećan džennet. Vjerovatno da je mali broj naše omladine, ali i naših odraslih, čak i oni koji obavljaju pet vakata namaza, koji bi to znali poimenično pobrojati. Da postavim pitanje, nabrojite mi imena naše reprezentacije, dakle fudbalera koji nas predstavljaju na svjetskom prvenstvu, vjerovatno da bi većina naše djece i omladine sve to znala pobrojati. To je znak da se čovjek bavi onim što smatra značajnim i bitnim u svome životu, a za nas je zasigurno vjera u Allaha i u njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem nešto što bi nam trebalo biti na prvom mjestu, a ostalo koliko stignemo. Ako želimo lijep susret sa našim gospodarom, onda trebamo vidjeti ko nam je prisan prijatelj na ovom svijetu. Ono što ne možemo izabrati jeste mjesto gdje ćemo se roditi, vrijeme kada ćemo se roditi. Roditelje ne možemo izabrati, niti rodbinu, niti one koji, dakle, čine krvno srodstvo i srodstvo po mlijeku, ali možemo birati prijatelje. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: čovjek je u vjeri svoga prijatelja, falyanzur ahadukum man yukhaliluhu, pa neka svako od vas gleda s kim će biti prijatelj, jer bit ćemo na budućem svijetu sa onim koga smo volili na ovom svijetu. Ako smo uistinu volili Allaha dželle šanuhu, ako smo volili njegova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako smo volili iskrene vjernike, ako smo sa njima provodili svoje dunjalučko vrijeme u džamiji, na ulici, na sjelima, na izletima, na ekskurzijama, onda ćemo sa njima, ako Bog da, biti i na ahiretu. Onaj kome su uzor pjevači i pjevačice, glumci i glumice, fudbaleri koji ne padaju Allahu na seđdu, onda, nažalost, bit će i na budućem svijetu u njihovom društvu. Ne bih volio da čovjek izgubi i ovaj i budući svijet. Onaj ko izabere slobodnom voljom put islama, put mira, put spasa, put pokornosti i predanosti uzvišenom Allahu, put na kojem se slijedi posljednji Allahov poslanik, koji je poslanik milosti, koji podrazumijeva, dakle, slijedjenje Muhammeda alejhi salatu ve selam u svim dijelovima karakteristika njegove ličnosti, da budemo najbolji što možemo u segmentu kojim se bavimo, i kao radnici, da budemo što bolji kao roditelji, da budemo što bolji kao djeca, da budemo što bolji kao komšije, da nastojimo svojim lijepim ponašanjem pozitivno djelovati u sredini u kojoj živimo, onda je to dobar znak da smo shvatili suštinu života na ovom svijetu, a to je da nas je Allah učinio namjesnicima, halifama na zemlji, da je zadovoljan kada dobra djela činimo, da je zadovoljan kada se u lijepom društvu krećemo, da je zadovoljan kada lijep govor govorimo, da je zadovoljan kada činimo ono što unosi radost u srca vjernika, onda ćemo s Allahovom pomoći u tako lijepom društvu biti i na budućem svijetu. Zato molim Allaha uzvišenog da nam podari milost svoju, da nas uputi i učvrsti na pravom putu i usmrti na pravom putu, i da nas na sudnjem danu proživi u društvu sa poslanicima, sa iskrenim robovima svojim, sa šehidima i sa dobrim vjernicima. Da nam Allah podari dobro i ovoga i budućeg svijeta. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.